Veliki pozdrav svima. U prošlom videu smo govorili o ovim tiristorima. Stavit ću vam gore desno link da pogledate, a u ovom videu ću vam pokazati kako se taj tiristor ispituje. Dakle, mjerni instrument stavljamo na područje za mjerenje dioda. Znači evo, to je ova ikona, vidite. I možemo krenuti sa ispitivanjem. Ja sam tiristor okrenuo, znači na ovo ravno. Na ovaj ravan dio, znači da je polukrug gore. Ja neću govoriti anoda, gate i katoda, samo ću govoriti prvi, drugi ili treći pin, jer tako je lakše, jel da vas ne zbunjujem. Onda idemo, stavit ćemo crnu pipalicu na prvi pin, a crvenu pipalicu na treći pin. Ne smijemo dobiti ništa. Evo ga, ništa dobijamo, to je u redu. Onda radimo isto to, samo zamjenjujemo pipalice. Znači sad je crvena pipalica na prvom pinu, a crna pipalica na trećem pinu. Opet ne smijemo dobiti ništa. Evo, ne dobijemo ništa i to je u redu. I sad obratite pažnju. Crna pipalica ostaje na trećem pinu, a sa crvenom pipalicom kratko spajam prvi i drugi pin i držim. Moram dobiti pad napona. Evo ga, dobivam pad napona i sad puštam i crvena pipalica ostaje samo na prvom pinu, dok crna ostaje na trećem. Evo ga, pad napona mora ostati. Sad kad crnu pipalicu maknem i ponovno ju vratim, opet ne smije ništa biti. Evo ga, to mora pokazivati. Sad, evo još možemo obrnuti pipalice. Evo, možemo i pogledati, evo, reda radi da probamo to napraviti s crnom pipalicom. Znači, crvena je sad na trećem pinu, a sa crnom kratko spajam prvi i drugi pin, ne smijem dobiti ništa. Evo ga, ništa ne dobivam, a kratko spajam prvi i drugi pin, to je u redu. I sad mogu ostaviti crnu pipalicu na prvom pinu, a sa crvenom pipalicom prespojiti drugi i treći pin. I ne smijem ništa dobiti. Evo ga, ništa ne dobivam i to je u redu. Znači da je ovaj tiristor ispravan. Što smo i vidjeli u ovom tu sklopu u prošlom videu. Tako da eto, nadam se da je ovo nekome pomoglo, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!